Evo, ja sam već rekao da mi imamo 30 zastupnika iz svakog planinarskog društva koje su članice Saveza Herceg Bosne, Planinarskog saveza Herceg Bosne, i mi smo danas imali jako plodonosnu skupštinu obzirom da su ispunili sve točke dnevnog reda. Mi smo u prvoj točki napravili izvještaje o radu za proteklu godinu, dakle od veljače kad je bila prošla skupština do travnja ove godine. Zatim smo usvojili finansijski izvješće, finansijski plan, program rada našega saveza za ovu godinu, a i odredili smo da će ove godine Dan planinara Planinarskog saveza Herceg Bosne biti u Zaveli, kod Planinarskog društva Zavelin, u Roškom polju kod Tomislavgrada, gdje će se okupiti naši dalmatinski i svi drugi planinari koji to žele. Htio bih napomenuti, za ovu godinu Planinarsko društvo ima u planu nastaviti gradnju planinarskog doma na Galici na Vlašiću. Već smo nekoliko projekata proslijedili i skupili određena sredstva sa ugradnjom stolarije, elektroinstalacija, tako da planiramo iduće godine useliti, otvoriti planinarski dom na Vlašiću. Pa evo, već 15. imamo dan obilježavanja planinara Vitez, znači prvo formiranje, prije 55 godina je formirano prvo društvo planinarsko Vitez, zatim imamo u 6. mjesecu povod na Risnja, to je Hrvatska planeta Gorski Kotar, gdje sa Bratskim društvom iz Sesveta imamo tako jedan zajednički susret. Imamo još jedan jako značajan susret, a to je susret planinarskih društava koji su štovatelji Svetog Bernarda, a to će se održati u Kaštel Kambelovcu 2. i 3. lipnja ove godine. Svakako se spremamo otići na taj susret, pogotovo što smo i mi štovatelji Svetog Bernarda i gradimo jednu prelijepu kamenu kapelcu, spomen kapelcu, koja će biti isto tako posvećena zaštitniku planinara i prirodnjaka Svetom Bernardu. Pa za ovo ljeto smo i planirali otvoriti jednu planinarsku transverzalu u dužini nekih 100 km koja obuhvaća veći dio prostora općine Žepče. Znači, ona je organizacijski i tehnički privedena kraju, znači najvjerojatnije do kraja ljeta biti svečano otvaranje i ona će ostati, znači, kao trajna. Imamo još nekih završetaka na planinarskom domu, planiramo u 8 mjesecu put na Triglav i onda dalje idu redovite aktivnosti, znači po svim onim manifestacijama koje se organiziraju u okviru Planinarskog saveza Herceg Bosne te Planinarskog saveza Hrvatske. Pa s obzirom da smo prije 2 godine osnovali društvo, znači na samim smo početcima, mi imamo u planu, znači, obilježavanje staza, dom, lokacija, to je na malo dalja budućnost, a imamo planinara koji već godinama planinare, tako da ove godine jedan naš član obilježava 40 godina planinarenja. Ove godine planinarsko društvo Pogorelica iz Kiseljaka slavi jedan značajni jubilej, to je 80 godina postojanja planinarstva u općini Kiseljak i 60 godina postojanja planinarskog društva Pogorelica iz Kiseljaka. Ja ovom prigodom pozivam sve članove ove Skupštine Saveza Herceg Bosne da se odazovu 2.6. na svečanu planinarsku akademiju koja će se održati u Kiseljaku u Hrvatskom domu. Naše društvo, Hrvatsko planinarsko društvo Bjelašnica 1923, iduće godine slavi 90 godina od utemeljenja. I mi spadamo u najaktivnija društva, ne samo u federaciji, nego i Bosni i Hercegovini. Mi svake godine imamo organizirano 35 do 40 bilo pohoda, izleta ili visokogorskih pothvata. Tako da, evo, smatramo da smo vrlo aktivni i da smo dosta uspješni. Prošle godine smo osvojili najviši vrh Balkana, naši članovi, Rila, to je Musala, i kažu drugi vrh, odnosno u ovom nekom centralnom dijelu Europe, Mont Blanc. Ove godine planiramo osvojiti najviše vrh Austrije i grupa se priprema, upravni odbor je upravo donio odluku o tome, tako da
osim znači bosansko-hercegovačkih planina, planina u okruženju u ovaj našoj regiji, mi evo planiramo ići sa jednom grupom planara na najviše vrhove Alpa u Austriji.